Nakon što su rukometaši Broda uvjerljivo poraženi u Đakovu, sada su protiv iste ekipe odigrali uzvratnu utakmicu na domaćem terenu. Trener Brođana Senad Baranja nije mogao računati na Filipa Prusinu, dok su izostala i oba golmana, Matija Krznarić i Ivan Rakić. Stoga je morao braniti 16-godišnji Lovro Pejaković, koji je u skladu sa svojim godinama imao 16 obrana. On je bio među najzaslužnijima što su Brođani uzvratili Đakovčanima za poraz u njihovoj prvoj međusobnoj prijateljskoj utakmici s pobjedom od 30-27. Ja bih im čestitao prije svega na tome. Radili su ono, odnosno odradili ono što smo se dogovorili prije utakmice. Ovo je nama pripremna utakmica, ovo je nama test utakmica, ovo je nama probna utakmica. Da vidim ja kao trener gdje su oni kao pojedinci, koliko su fizički pripremljeni, gdje je ekipa kao ekipa i u onom taktičkom smislu. Raduje me to što se bliži početak prvenstva, ekipa ide prema gore. Znači, vide se rezultati toga rada, mi nismo ni, tako rekuć, prestajali od završetka jesenjeg dijela prvenstva. Mi smo nastavili, radili smo koliko nas je bilo. Mislim da je glavni uzrok naše ovoga današnje izvedbi taj što smo igrali prije tjedan dana koliko li jela s Brodom. U Đakovu tamo smo pobijedili 18 razlike pa su mislili kako ćemo, lako ćemo. Koliko god upozoravali da takav pristup ne može se dogoditi protiv ikoga, igračima je to neka teža shvatiti i eto, dogodi se ovako. Mislim da ne bude da ja podcjenjujem Brod, ne mislim da su oni 18 razlike loši od nas ekipa, nego tako se dogodilo onda, sad se dogodilo da mi ništa ne zabijamo i to je to. Cijelo prvo poluvrijeme ekipe su se izmjenjivale u minimalnim vodstvima. Najveću prednost koju je jedna od momčadi imala bilo je 2 razlike. Na poluvremenu je bilo 16-15 za sastav trenera Baranje, dok se izjednačeno gol za gol igralo na obje strane. Prvi put na utakmici da je jedna momčad otišla na 3 gola prednosti dogodilo se u 56. minuti kada su rukometaši Broda golom povratnika Josipa Sarića imali 28-25. Do kraja susreta tu razliku su i sačuvali za konačnu pobjedu 30-27. U domaćem sastavu dobro je odigrao Ivan Rašić 9 golova, dok vrijedi izdvojiti učinak mladog Marka Bajana, koji se 8 puta upisao među strijelce. Njegova dobra igra poklopila se s pozivom koji je Bajan dobio za nastupom u mlađoj kadetskoj reprezentaciji Hrvatske na mediteranskim igrama u Ateni. Uz Rašića te mlade Pejakovića i Bajana, još se utakmici protiv Đakova s 5 golova istaknuo Ivan Didić. Prvo smo bili u Đakovu gdje nismo ništa pokazali, kod kuće protiv Županje smo nešto odigrali, evo već ova treća danas smo pokazali jednu razinu i obrane i u napadu. Trener je tražio od nas ispod 28 golova, to smo uspjeli ostvariti na našu sreću. Danas mali Bajan je postigao dosta zgoditaka i tu sam i ja. Uglavnom svi dečki su dali svoj maksimum, svatko je ugradio jedan dio sebe u pobjedu i ništa, idemo dalje. Čekamo prvenstvo. U sastavu rukometaša Đakova 3 igrača postigla su po 5 golova i to Ivan Lasić, Luka Omrčanin i Damir Tomašević, dok je mladi Brođanin Luka Matačić postigao 3 gola. Umor je nadvladao i nismo uspjeli ovo na kraju, nestalo je koncentracije, loše dodavanja, tehničke pogreške, oni su morali dobro u napadu i to je to. Razbarali smo i golmana od prve minute i ne bilo sreće, malo naših isticanih odluka i to je to. Svaka čast protivniku i nismo se uspjeli nekako skompletirati, ali ove sezone evo, radi se na tome da stvorimo jednu ekipu koja će naredne sezone biti među prvima u više ligi. Rukometaši Broda večera su na domaćem terenu odigrali još jednu prijateljsku utakmicu, ovoga puta protiv Slavije i Starog Petrovog Sela, dok im nastavak prvenstva počinje 15. veljače, u kojem će u dvorani Brod ugostiti Novu Gradišku.